Dobrodošli u još jednu epizodu Crovopsa. I danas ćemo se opet pozabaviti s nečim što nam prvenstveno nameću tekući događaj, odnosno sa krizom koja se razvija u Bjelorusiji. Nakon spornih izbora u kojima je pobijedio ponovno očekivano bjeloruski predsjednik Lukašenko, koji se uglavnom i naziva kao posljednjim europskim diktatorom. Sad ja možda ne bih baš rekao da je posljednji, ali u svakom slučaju nestabilnosti koje su izazvane velikim prosvjedima u brojnim bjeloruskim gradovima izazivaju zabrinutost zbog potencijalne destabilizacije države i eventualne eskalacije čak do ukrajinskog scenarija. Lukašenko tvrdi da se na granicama Bjelorusije gomilaju NATO snage, pa je tražio pomoć od Putina, koji je pak obećao pomoći u slučaju da dođe do eventualne nekakve zapadne intervencije. No mimo toga imamo obrazce koje smo već mogli vidjeti u Ukrajini, dakle govori se o snagama u neoznačenim odorama, nazočne su i neke snage prijateljskih režima Lukašenkovom, tako da je jedna vrlo napeta situacija u kojoj se razumno može zaista bojati ukrajinskog scenarija. Bjeloruske snage su inače prema zapadnim granicama rasporedile taktičke raketne sustave zemlja-zemlja, kao i protuzračne raketne sustave. Nas dakako najviše zanimaju same bjeloruske oružane snage koje ćemo sada analizirati, ali prije toga ću spomenuti da je njihova posljednja vojna doktrina izašla tamo negdje 2016. dakle otprilike 4 godine i posebno naglašava opasnosti od hibridnog djelovanja, dakle hibridnog ratovanja, koje može imati i elemente specijalnog ratovanja, te od takozvanih obojenih revolucija. Dakle, većinom mirnih revolucija koje su u proteklim desetljećima svrgnule cijeli niz vlastodržaca u postsovjetskim državama, a i u nekim državama po ostatku svijeta. Bjeloruske oružane snage se dakle sastoje od tri glavne borbene grane, to su kopnena vojska, ratno zrakoplovstvo i specijalne postrojbe, no jednako tako mogu računati i na još neke formacije Ministarstva unutarnjih poslova i naravno pričuvu. Oružane snage, odnosno njihov aktivni sastav raspolaže s oko 45.000 ljudi, paravojne formacije, dakle milicija, granična služba i unutarnja vojska, odnosno unutarnje snage raspolažu sa nekih dodatnih preko 100.000 ljudi, a pričuvnika ima oko 300.000. Kopnena vojska strukturirana je oko dva zapovjedništva, operativno zapovjedništvo Zapad i operativno zapovjedništvo Sjeverozapad. Ukupno raspolažu sa 4 mehanizirane i 2 topničke brigade uz naravno pripadajuće brigade podrške, dok pod izravnim zapovjedništvom Ministarstva obrane postoje još i 3 raketne brigade koje između ostaloga raspolažu i sa teškim samovoznim višecjevnim lancerima raketa te taktičkim balističkim raketama kratkog dometa. Zapovjedništvo specijalnih operacija je zasebna grana i premda je riječ o specijalnim postrojbama, zapravo po konceptu su mnogo bliže sovjetskoj doktrini specijalnih postrojbi nego onoj zapadnoj. Odnosno grupirane su u jednoj brigadi specnaca i 2 mehanizirane brigade koje su dakle opremljene za konvencionalne mehanizirane operacije sa svom pripadajućom organskom podrškom, uključujući i teško topništvo. Dakle, većina njihovih snaga se koristi kao elitno mehanizirano pješaštvo koje će donijeti prevagu u kritičnim trenucima na bojišnici, a ne kao specijalni mali dobro obučeni timovi koji se koriste za izvršavanje strateških zadaća, što je koncept na koji Zapad i NATO koristi svoje specijalne postrojbe. A sad prije nego krenemo na zrakoplovstvo, samo ću vas kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te naravno komentirajte. Sa svime time mi pomažete da stvaram daljnji sadržaj, a ako ste u mogućnosti možete me izravno poduprijeti putem PayPala i Patreona, za što sam stavio linkove u opis videa. Na taj način izravno pomažete produkciji idućih terenskih epizoda i time naravno povećavate i kvalitetu samog kanala. Ratno zrakoplovstvo oslanja se prvenstveno na 2 lovačke eskadrile MiG-ova 29, no u nabavi je i jedna eskadrila od 12 novih Su-30 SM višenamjenskih borbenih aviona. Za pružanje zračne podrške koriste se pak 2 eskadrile jurišnika Su-25. U eskadrilama za obuku koriste se stariji trenažeri L-39 Albatros, međutim nabavljeno je i 12 novih Jakova 130 iz Rusije. Oba ova tipa naravno mogu se naoružati i koristiti za lake borbene zadaće. Postoji jedna transportna baza koja je zadužena dakle, za logistiku i zračni prijevoz i raspolaže i sa strateškim transporterima kao što je Iljušin 76,
ali i sa manjim taktičkim transportnim avionima poput An-24 i An-26. Helikopterske eskadrile se često koriste za podršku snagama na zemlji, te za tu namjenu koriste borbene helikoptere Mi-24 i Mi-8, dok za čisti transport postoje teški transportni helikopteri Mi-26. Pod ratno zrakoplovstvo spada i protuzračna obrana koja je vrlo dobro opremljena i slojevita, te se stavlja poseban naglasak na sustave velikog dometa. Navodno Bjelorusija čak raspolaže iz 2 bitnice sustava S-400, no sasvim sigurno raspolaže sa 1 brigadom i 2 pukovnije sustava S-300PS. Ovim sustavima velikog dometa podršku pružaju sustavi srednjeg i malog dometa, kao što je Buk, te sustavi OSA i TOR, koji su razmješteni u 3 pukovnije. Uz same snage kojima raspolaže Bjelorusija, naravno treba imati na umu da je od velike strateške važnosti za Rusiju, te predstavlja važnu tampon zonu između Zapada i NATO-a i Rusije. Takva izloženost Bjelorusiju stavlja u svojevrsno poluokruženje, no to ima i svoju drugu stranu. Svega nekakvih 70 km Litve dijeli Kaliningradsku oblast i bjelorusku granicu, što je razmjerno mali pojas i s obzirom na konfiguraciju terena nešto je što se može zaposjesti u relativno kratkom vremenu, a ako je dovoljno brzo izvedeno, vjerojatno se može provesti i bez gubitaka ljudskih života, odnosno bez žrtava, što opet daje određene prednosti u nekakvim tvrdim pregovorima ili pak iniciranju i pripremi zamrznutih sukoba. Takav manevar bi oduzeo, odnosno odsjekao Baltičke države od ostatka NATO-a. No dakako želim naglasiti da je ovo samo jedan primjer i ne nešto što treba očekivati da će se realno i dogoditi. Bjeloruska je vojska u svakom slučaju vrlo respektabilna, pogotovo kad uzmemo u obzir velike količine tehnike i sredstava kojima raspolažu, iako se i dalje bazira na obveznom služenju vojnog roka. No, u posljednje vrijeme se naglasak počeo stavljati na koordinaciju i uvježbanost teritorijalnih snaga kako bi bile interoperabilnije sa redovnim snagama. Veliki naglasak se stavlja i na vlastitu vojnu industriju, pa je i to jedan od razloga zašto će 4 MiG-29 koje je Bjelorusija donirala Srbiji biti modernizirani prije isporuke.